Povodom dana Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru održana je svečana sjednica Znanstveno-nastavnog vijeća. Na sjednici su dodijeljene plakete za znanstveno-stručni rad te za osobiti doprinos promociji fakulteta u javnosti, povelje za suradnju i pohvalnice te nagrade za znanstvenu djelatnost i znanstveno djelo. U skladu s našim pravilnikom o nagrađivanju izvrsnosti, to namjeravamo raditi dalje jer mislimo da na najbolji način potičemo izvrsnost, ali i neke aktivnosti koje bi bile možda kroz godinu rutinske. Mi smo ponosni ono što smo stvorili, danas ćemo to pokazati kroz jedan 10-minutni film i ono što je najvažnije, zahvaliti se ljudima koji nas čine ovakvim kakvim jesmo i koji nas čine da budemo bolji u budućnosti. Rektorica doktorica Ljerka Ostojić istaknula je kako s osobitom radošću dolazi na Filozofski fakultet, koji prednjači na sveučilištu u prepoznavanju društvene odgovornosti. Inače, ovaj fakultet i svi vi ovdje nazočni na određeni način spajate samo na prvi pogled nespojivo. Znanost i umjetnost i ovdje su osim književnika, povjesničara umjetnosti, arheologa i logopedi, jezikoslovci i politolozi. Upravo vi na Filozofskom fakultetu spajate drevna suparništva, nadahnuća i empirije, instinkt i razum, znanost i umjetnost i zato ste doista posebni. Na sjednici su također nagrađeni zaslužni pojedinci i organizacije s kojima Filozofski fakultet uspješno surađuje. A u kategoriji za znanstveno djelo nagrađena je knjiga Odnosi s javnošću, teorija i praksa autora profesora doktora Zorana Tomića. U kategoriji za osobit doprinos ugledu i promociji fakulteta u javnosti nagrađena je studentska televizija Filozofskog fakulteta. U ime nagrađenih obratila se doktorica Lucijana Boban. Razmišljajući o praksi nagrađivanja, pravilniku o nagrađivanju i samom sustavu nagrađivanja, više bi voljela o njemu razmišljati ne kao motivaciji za djelatnike i suradnike, nego kao potvrdi onoga što nas iznutra motivira. Na kraju zahvaljujem u svoje ime, u ime svih nagrađenih, dekanu Filozofskog fakulteta, profesoru dr. Zoranu Tomiću, upravi fakulteta, svim djelatnicima, na danas odavnim nagradama i priznanjima. Dekan dr. Zoran Tomić istaknuo je kako su sve nagrade dio redovitih aktivnosti Filozofskog fakulteta. Fakultet će i dalje poticati i nagrađivati rad, uspjeh i stručnost svih koji su uključeni u njegov rad.